Dobar dan svima, sat nam. Ja sam Dragica, duhovno ime Sara Pavarta Kaur. I jako me raduje i veseli pozvati vas na svoje online satove Kundalini joge koje vodim utorkom u 19 sati. I sada nam dolazi novi mjesec, evo prosinac je tu. Utorak je jako blizu. Pozivam vas da se prijavite na online satove, jer ćemo sada još malo tijekom prosinca raditi na transformaciji, znači svaki utorak. A u mjesecu siječnju, znači nakon nove godine, radit ćemo na satovima krije i meditacije za prosperitet. No, zato vas pozivam da se već sada prijavite za prosinac, jer da bismo mogli raditi na prosperitetu i da biste vi bili spremni raditi neku meditaciju za napredak u idućoj godini, znači vaše tijelo, ono mentalno, ono psihičko, duhovno, a i fizičko, treba biti spremno da može takvu neku meditaciju za prosperitet raditi. Ukoliko tijelo nije spremno, ukoliko vaše tijelo nije u balansu, čakre ako nisu u balansu i općenito sve kako treba, a puno je teže nekom meditacijom, samo na jednom satu, nešto prosperirati i ostvariti nešto što si vi želite. Dakle, imati cilj je u redu, a težiti prema tom cilju, no treba dosta raditi na sebi i prije toga i nakon toga da bi se došlo do tog cilja. Zato ne čekajte, prijavite se na moje online satove gdje puno, puno o tome radimo. Također, počinjemo, znači veljača, ožujak, travanj sa radionicama, sada već tradicionalno, svake godine u to doba imam radionice, znači veljača. Imamo radionice za ublažavanje ili otklanjanje unutarnjih strahova. Znači radimo na stresu, otklanjanju stresa, depresije, anksioznosti. Znači ublažavanju svega toga kako biste se lakše nosili sa životnim situacijama koje život svakodnevno stavlja pred vas i s kojima se trebate nositi, ali onda je puno lakše kada imate dovoljno svoje životne prane, odnosno energije, da to možete sve prebroditi. U ožujku, tradicionalno sada već radimo na iscjeljivanju karme, znači radionice za iscjeljivanje karme. A u mjesecu travnju su radionice za žene, znači samo za žene, tu radimo krije i meditacije za ljepotu žena, za balans hormona, za samopoštovanje, za samouvjerenje i za unutarnju snagu. Dakle, puno, puno toga radimo. Dosta radionica, online satovi, zato evo, prijavite se, jer su sve radionice uvijek dosta popunjene i online satovi, pa se prijavite na vrijeme. Puno vam hvala što me pratite, što dolazite na moje retritove, što ste mi na satovima, radionicama. Hvala od srca. Sat nama.